Ja sam moram priznat, ajmo to ovako reći, znači ono što neka tih građana poznajem još u situaciji kada smo prosvjedali protiv izgradnje spalionica. I mislim da je nekorektno govoriti da gradska uprava u Zagrebu gradi spalionicu. A to je bio zapravo plan bivše uprave, jer mi smo to više puta istaknuli da nam to nije namjera i mislim da bi bilo dobro da se takve stvari ne govore. Znači, govoriti za sortirnicu otpada koja će sortirati ono što su građani odvojili u svojim kućanstvima, to su prije svega papir, plastika, metal i staklo. To sortirati u posebne vrste plastike kako mi tu plastiku prodali, ja doista ne vidim kome to ne bi bilo interesno da grad Zagreb ima. I da na taj način poveća prihod od gospodarenja otpada. I ne vidim na koji način takvo postrojenje je uopće usporedivo sa spalionicom i na koji način takvo postrojenje može narušiti kvalitetu života građana u gradu Zagrebu. Tako da iz te perspektive, ponavljam, naši su prioriteti uz novi sustav naplate odvoza otpada prema količini stvarno odloženog miješanog otpada, što se jasno nalazi u našem programu na temelju kojeg smo i dobili izbore. Znači, ono obećanje koje smo dali građanima provodimo. Znači, uvodimo jedini od svih većih gradova u Hrvatskoj sustav gdje se doista naplaćuje prema stvarnoj količini odloženog miješanog otpada na razini kućanstva. Što je, kao što znate, problem više stambenih zgrada. To radimo. S druge strane, ono što je ključno da bi dio tog cijelog paketa je da sam taj odvojeni otpad koji građani očekuju da će puno više odvajati, jer će se to financijski isplatiti, da taj odvojeni otpad ide u sortirnicu kako bi mi prodavali te sirovine, a ne plaćali privatnim poduzećima da preuzmu od nas ono što su građani odvojili, a posebice primjerice plastike. Znači, to je zaokret. Ja ne znam kako se to uopće može usporediti sa sustavom gospodarenja otpadom u prošloj vlasti koji se temeljio prije svega na nikakvim postrojenjima, ni jedno postrojenje nije izgrađeno u zadnjih 20 godina, ni jedno. A s druge strane, cijeli sustav vezano za gospodarenje otpadom je počivao u dobroj mjeri na suradnji sa privatnim poduzećima.